I evo sada Vlašića. Posebno nas zanima kako će večeras odigrati. Krasno vraći za Modrića, evo nam prilike, evo nam pogotka! Otvaranje iz najljepših snova za Hrvatsku, 6. minuta vodimo. Briljantan početak vatrenih, ne samo zbog ovog pogotka, nego općenito pristup, agresija, energija od početka utakmice bila ona prava, bila potpuno drugačija nego u Osijeku prije 3 dana. I bravo, bravo kapetane, u 154. nastupu za Hrvatsku. 23. gol zabija Luka Modrić, ali bravo i za Vlašića koji je sjajan. Izbacivanje koje dolazi samo do Austrijanaca i nažalost pogodaka. Brzo su se vratili domaćini, šteta, druga vezana pogreška Josipa Stanišića u otvaranju utakmice. I kako smo brzo poveli, tako smo i vrlo brzo dopustili Austrijancima da se vrate u ovu utakmicu. Šteta jer ovaj pogodak je došao kao posljedica te jedne izgubljene lopte u sredini terena, nakon toga pogrešnog, odnosno neuspješnog izbacivanja Stanišića i vrlo brzo nam se vraća momčad Ralfa. Mateo jako lijepo daje za Sosu koji ima dosta prostora sada ispred sebe. Sosa, Perišić, ponovo Ivan ovdje ide sada ubačaj. Hoćemo li zabiti? Hoćemo! Tako je! Tako je, Hrvatska vodi na Pratenu. Ponovo smo u prednosti. Hrvatska je ponovo na prvom mjestu. Hrvatska je sada 20. koju minutu prije kraja na Final Fouru Lige nacija. Pa morao se isplatiti taj drugačiji pristup u posljednjih 15 minuta. Ovo je bila Hrvatska koju želimo. Ovo je bila Hrvatska kakva je otvorila dvoboj, a ovo je i Marko Livaja kakvog želimo vidjeti i gledati u dresu hrvatske reprezentacije. Veliko bravo za Perišića koji ubacuje, Livaju koji poentira treći, ali uvjerljivo najvrijedniji pogodak Marka Livaje u dresu reprezentacije. Od stative je ovo ušlo u gol Hansa Lindnera. Briljantna akcija od samog početka od Kovačića koji je to iznio kroz trojicu austrijskih reprezentativaca, dao u prostor za Sosu. Sosa je silan prostor tu osvojio, pravovremeno gurnuo za Perišića, odlična asistencija, fantastična. Ide novi ubačaj, evo prilike, evo pogotka, Lovren je strelac, 3-1, kakav povratak u reprezentaciju stopera Zenita. Pa je li ovo odluka, je li ovo kraj? Blitzkrieg Hrvatske u nekoliko minuta, najprije Lovren, najprije Livaja, onda Lovren i vjerujem, iako je još dosta do kraja, da smo sada ubili potpuno samopouzdanje i gard austrijske reprezentacije. Ovo je fantastično, ponovno akcija nakon